Da li ti je ovo prvi put u maloj školi hrvatskog jezika? Da. Što ti se najviše sviđa? Plaža. I što još? Volim da se kupam u plaža. Bi li opet voljela da dođeš ovdje? Da, naravno. A sviđa li ti se društvo? Darijane, da li ti je ovo prvi put u maloj školi hrvatskog jezika? Ne. Kada si bio? Prošle godine. Da li se nešto promijenilo od tada? Ne. A koje ti ste radionice najviše sviđa? Na koji si ti Dramski radionice? likovna. Da li ti se sviđa tamo? Da. Da li ti se sviđa društvo? Kako je? Onako. Hvala. Koliko godina ste nastavnici? 7 godina. Koliko godina ste nastavnici u hrvatskoj školi? Evo, ovo mi je 3. godina. A, da li ste prije bili na ovim nedoslovima? Bili smo prošle godine, vi to znate. Tako da, evo, mislim da jučer smo došli i sad ćemo na kraju ovih 10 dana usporediti koja je mala škola bila bolja. Da li vam je naporno sa nama djecom? Da, jako mi je naporno s nama djecom, ali evo, vi ste mi najdraža djeca na svijetu, tako da sve to nekako uspijem prebroditi.